U ovome videu ću vam pokazati tko su 15 najboljih hrvatskih strilaca u povijesti Bundeslige od njenog ujedinjenja i formiranja samostalne Republike Hrvatske. Prije nego krenemo sa top 15, vrijedi spomenuti par igrača koji se nisu našli na listi, a to su Rakitić sa 12 pogodaka, Marijan Kovačević sa 11, Boris Živković sa 9, te Mario Marić i Antun Labaks po 8. Uskoro vam ću pokazati i top hrvatske strijelce iz ostalih Liga petice, pa se pretplatite na moj kanal da bi dobili obavijesti o sljedećim videima koje ću objaviti. Ako vam se svidio ovaj video, kliknite na like i krenimo sada sa top 15.